Sani Muminović ime koje je zauvijek upisano u povijest Orijenta. Na Krmeji je napravio svoje prve nogometne seniorske korake, a nakon bogate karijere u Hrvatskoj i inozemstvu vratio se kući. Pa i ja sam zadovoljan, normalno uvijek je moglo nešto možda bolje, nešto je moglo lošije, ali kako ste i vi rekli, kad se podvuče crta, stvarno sam zadovoljan i bio sam negdje vani, igrao sam tu kući, tako da dosta utakmica je odrađeno. Pa istina, da, tu je nekako navika, ok, dobro je vani, ali uvijek se lijepo i vratiti. Je naš jezik, ajmo reći, tvoji su prijatelji i lakše onda igrati s njima i drugačija je tu nekakva kemija, ajmo reći, na terenu i van terena. U našem dresu donio je mirnoću, iskustvo i srce koje je uvijek igralo za klub. U više od 20 utakmica i 10 pogodaka pokazao je da vrijednost se ne mjeri brojkama, nego strašću i borbom za svaku loptu. To je nekakav bio plan, pogotovo zadnje 2 godine, odigrati u kući i vratiti se u početni klub gdje sam prve seniorske minute i osjetio. Dopredsjednik Orijenta Marko Prpić uručio je Saninu prigodni dres zahvale za sve što je učinio za svoj matični klub. Sani nastavlja suradnju sa klubom u stvaranju budućih prvotimaca, a svakako ga raduje suradnja sa nekadašnjim svojim trenerima i ljudima u klubu. Sad sam upisao za C licencu, preuzeo sam djecu do 8 godina i tako da ostao sam i dalje tu u klubu i pokušat ćemo napraviti još kojeg igrača za seniore, za neku daleku budućnost. Neki treneri su još uvijek ostali, neki su otišli normalno negdje dalje, ali viđamo ih ovdje u klubu, okolo kluba, tako da je to lijepo za vidjeti svakako. Sanin ima univerzalnu poruku za sve sportaše. Da ako imaju priliku napraviti taj iskorak, da idu van, da svakako idu, jer upoznat će različite kulture, različiti način nogometa i to je nešto specifično u nogometu gdje rijetko koji sport ima. Taj način igre, način života i sve to treba uskladiti i pokazati na terenu se u pravom svjetlu. Hvala ti na svakoj minuti, svakom duelu, svakom potezu i svakom golu u crveno-bijelom dresu.